dan. Nalazimo se u mjestašcu Saint-Paul-de-Vence iz 10. stoljeća. Jedan od najstarijih utvrđenih gradova gradića na Azurnoj obali. Nalazi se nekih 15-20 minuta od mora. A ono što je najzanimljivije o njemu što ovdje su jedno vrijeme, pa čak i dan danas, ljetuju najveće francuske zvijezde, a u zlatno doba Saint-Paul-de-Vence tu su ljetovali Jacques Prévert, francuski pjesnik, pa Jean-Paul Sartre, Pablo Picasso, pjevači Yves Montand, Charles Aznavour, Belmondo, tu na jednom trgu su igrali balote. Pa idemo posjetiti da vidimo što ih je to toliko privlačilo ovdje, osim što nije direktno na obali i što je prekrasno. Imali su mir, tišinu, kažem, 15-20 minuta vožnje autom lagano i već su na prekrasnim plažama Azurne obale. Zaista je predivno ovdje. Ovo je pitka voda. Odmah iskoristim priliku. Ovdje u ovoj uličici su sve galerije. Imamo brojni slikari, uključujući Chagalla. Su ovdje često dolazili zbog fantastičnih pejsaža i u samom mjestu, a i u cijeloj okolini. Koliko je ovo prekrasno. Čokolade, bomboni. I dalje se nastavljaju galerije. Nešto fino vonja. Fontana. Epicerie, slični dućančić. Naravno, ovo je raj za slikare. S jedne strane Azurna obala, s druge strane Provansa. Pogledajte već samo ovo, koliko se može vidjeti. Hiljade boja, ukusa i mirisa. Hotel Saint-Paul, 5 zvjezdica. Parfait. Već sam se popet gore
Mogu samo zamisliti kakav divan pogled nas čeka. Još jedan atelje. Wow. U daljini vidimo Azornu obalu, Mediteran. Ovdje vile sa bazenima. I tamo dalje već počinju Alpe. I ovdje to ima sve. Sunce koje polako počinje zalaziti. Ovdje je mjesno groblje. I ovdje je taj utvrđeni dio gradića. Saint Paul de Vence. Dušu dalo za meditiranje ili slikanje za onih koji imaju talenta, za razliku od mene. Evo, kao što možete vidjeti ovdje, nažalost ne vidim godinu, ali u ovoj kući je živio pjesnik Jacques Prévert. Lokalna kapela. Muzej je zatvoren. Crkva je inače iz 14. stoljeća. Ulica koja se jednostavno zove ulica iza crkve. Probati tu ovdje. Kako je ovo zelenilo i šarenilo. U 19 sati vrijeme uskoda za večeru i tu kako prolazimo pored kuće može se osjetiti fini mirisi mediteranske kuhinje. Zanimljive kućice zaista ovdje. Čak i vijetnamski restoran.
Pa i cijene su skroz normalne. Ništa ekstra. Dakle, cijene su i u pariškoj regiji. Ne više manje bilo gdje drugdje za vijetnamske restorane, tako da sam ugodno iznenađen. I ovdje dolazimo sada već do izlaza. Mislim smo s druge strane ušli. Još vidjeti pogled ovdje. Tipični francuski bistro. Dolje smo počeli, idemo samo još vidjeti pogled. Vidjeli ste možda ovdje biti ovdje crnu zastavu i bilo ih je ispred nekih galerija i dućana. Traže da francuska država prizna Saint Paul kao gradić od historijskog značaja, da dobije sami tim i posebne dozvole što se tiče turizma i prodaje. Još malo zalaska. Ovdje se za poginule mještane u Prvom svjetskom ratu. I tamo dalje nastavljamo ovaj vanjski dio kruga, tamo je hotel Saint Paul i njegova terasa, ima još jedan restoran. Ali mi ćemo ovdje završiti za danas, smo to vidjeli već s one strane. Obećao sam vam na početku videa da ću pa kazati gdje su igrali balete Belmondo, Yves Montand, Aznavour, evo to je upravo ovdje bilo, znači pored ovog restorana Café de la Place. A ovdje je teren za balete kojeg sada igraju neki novi klinci. Znači još jednom hvala na gledanju. Nadam se da vam se video svidio i vidimo se uskoro u novom videu.